Našli smo se u žalosnoj situaciji. Našli smo se u situaciji u kojem se pokušava omesti mirni prijenos vlasti između prethodnoga i novo izabrane predsjednice Republike. Preseljenje predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović s Pantovčaka u Visoku 22 pretvorilo se, zahvaljujući tandemu Milanović-Josipović, u prvorazredni politički skandal i pravu lakrdiju. To govori da je Hrvatska demokratski izrazito snažno nazadovala, ali to govori i o tome da bi gospodin Milanović mogao, nakon što bude poražen na parlamentarnim izborima, opstruirati i prijenos izvršne vlasti. Milanović je odjednom postao toliko revan da je po hitnoj proceduri iznjedrio zakon o preseljenju predsjedničkog ureda, a javno se pozvao na predizborno obećanje Kolinde Grabar-Kitarović. Hrvatska se time što gospodin Milanović pokušava opstruirati prijenos predsjedničke dužnosti na novoizabranu predsjednicu našla u situaciji u kakvoj nije bila niti 1990. godine. 90. smo bili sigurni da će prijenos vlasti sa jednopartijskog sustava na novo izabranu pluralističku demokratsku vlast biti obavljen mirno. Sada vidimo da se pokušava osporiti izbor nove predsjednice i da se pokušava onemogućiti djelovanje institucije predsjednika Republike. Ako Josipović krene u proces preseljenja, to nas sigurno vodi prema međunarodnom skandalu. Davor Ivanković među prvima je upozorio da je ovakvo preseljenje zapravo isforsirano i da se njime ne ugrožava samo osobna sigurnost izabrane predsjednice, već ponajprije nacionalna sigurnost. Ona kao politička tajnica NATO-a bivša, jako je dobro upoznata sa sigurnosnim protokolima NATO-a. Hrvatska je članica NATO-a. Ona će sad postati vrhovna zapovjednica Hrvatske vojske, znači jedne vojske u NATO savezu. To je svakodnevna komunikacija o svim gorućim pitanjima, od Ukrajine pa nadalje, Bosne. To je komunikacija koja ne smije biti elektronski ometana i prisluškivana, a ta se komunikacija može samo provoditi iz NATO sobe, takozvane na Pantovčaku, iz gluhe sobe. Može se provoditi iz MORH-a i iz zgrade koja je najsigurnija u Hrvatskoj, a to je zgrada SOA-e. Međutim, predsjednica može komunicirati sa Pantovčaka, iz Visoke ne, zato što Visoka potpuno nepripremljena za protuobavještajno, potpuno nepripremljena. Sama promjena prozora koji moraju biti blindirani, moraju biti protuprislušni, iziskalo bi puno vremena i puno novaca. Neki stručnjaci kažu da je to možda i nemoguće napraviti, obzirom na zaštićeni objekt. No, kada bi se to i moglo napraviti, ona sigurno od 19. veljače ne može riskirati, ne može otići na takvu lokaciju. I dok SDP-ov premijer na preseljenju inzistira iz čistog politikanstva, još uvijek aktualni šef države Ivo Josipović u najnovijem igrokazu uvidio je priliku za prekrivanje tragova iz vlastitog mandata, ali i 2 mandata kontroverznog Stipe Mesića. Teško mogu vidjeti neki drugi razlog, doli taj da se spriječi novo izabrana predsjednica da dođe u posjet arhive i dokumentacije zadnja 2 predsjednika. Za Mesića to je 2 mandata. On je bio mnogo puta optuživan zbog mnogih afera, veza sa raznim gospodarstvenicima, interesima i tako dalje. Znači možemo nagađati za Josipovića, isto tako se može nagađati njegova poslovna politika prema BiH i interesima mnogim, njegove veze sa Dodigom, masu stvari. Samo da spomenem zadnje što se pričalo, da on kompletnu kampanju, uključujući izradu ankete, radi sa Pantovčaka. Pa to je već dovoljno, ako se otkrije da je to točno, to je već dovoljno da on bude u jako nezgodnoj situaciji. Da bi tijekom ovako munjevitog preseljenja uistinu mogli nestati mnogi važni dokumenti, ali i podaci o posjetima sumnjivih osoba predsjedničkom uredu, upozorio je prvi Ante Deur, jedan od vođa prosvjeda u Savskoj i budući savjetnik predsjednice za branitelje. Imamo informacije o dokumentima, o Domovinskom ratu, o svim dokumentaciji koja se može pogubiti i izgubiti u preseljenju. Kao što su se mnogi dokumenti izgubili
preseljenjem Ministarstva branitelja. Znakovito je da cijelu operaciju preseljenja, koje bi trebalo započeti još ovaj tjedan, vodi Josipovićev najodaniji savjetnik Aleksandar Saša Perković. Da li on sad pokušava odgoditi cijelu stvar ili zapečatiti te arhive, da postanu vlasništvo vlade, recimo, pa da se bez dopuštenja vlade ne može uopće ući u te arhive, to ćemo vidjeti, to će se vrlo brzo pokazati. Međutim, očito da su to glavni razlozi cijele akcije. Većina analitičara jedinstvena je u zaključku da iza cijele afere ne stoji samo Milanović, premijer koji je na zadnjoj saborskoj sjednici čak pričao sam sa sobom i ovoga je puta sporedni igrač. Vjerojatno ga Josipović uspije nagovoriti na ovaj igrokaz oko Pantovčaka upravo jer mu je rekao ajmo mi nju poniziti, malo da se zabrine, da je bude neugodno. Primopredaju vlasti sprječava prije svih Ivo Josipović. Pokazalo se da je Josipović taj koji se boji preseljenja, a očito to ipak ima veze sa tajnim dokumentima, arhivima, sa svim onim što je Josipović 5 godina radio gore, sa svom komunikacijom koju je imao, mailovima, knjigama, posjeta. To je očito materijal koji bi sad trebao doći u nekontrolirane ruke, u koje ne nadziru njegovi ljudi ili njemu skloni ljudi i to je očito prevelika opasnost za njega. Nakon Lex Perković, Hrvatska je sada dobila i Lex Visoka, još jedan skandal nastao u kuhinji SDP-a, kojim se nacija sramoti pred cijelim svijetom. Gospodin Milanović nije svjestan da svojim potezima ne sramoti samo sebe, nego da sramoti Republiku Hrvatsku. Isti su protagonisti, rade iste stvari, a kako će završiti, to još ne znamo.